mi sad već imamo jako puno osoba koje su prokužene sa Omikron varijantom, jer ona se strahovito brzo širila u 12. mjesecu i u 1. i 2. mjesecu ove godine, i s obzirom da je to blaga bolest, pretpostavljamo da masa tih slučajeva nije ni zabilježena kao bolest. Tako da mislimo da imamo već jako puno ljudi koji su se cijepili i oni koji su prokuženi sa Omikron varijantom, tako da mislimo da velike brojke, ukoliko sve ostane na Omikronu, više nisu moguće. U ovom slučaju mi još nemamo novovarijantno cjepivo. Cijepljenje u ovoj situaciji sa starovarijantnim cjepivom ima smisla, ali to je isključivo onda zbog zaštite od teških oblika bolesti, ali kao što znate, cijepljenje nam ide prilično slabo i sa vrlo malim brojkama, ali kad se pojavi novovarijantno cjepivo, mi očekujemo da će se prije svega cijepiti i oni koji su se primarno i sa trećom dozom cijepili do sada, a pozivamo i sve druge naravno da se cijepe, jer je cijepivo ono što je najviše pomoglo u sprečavanju teških oblika i sprečavanju smrti od ove bolesti. Ali s obzirom da se još uvijek tražimo da je to potpuno nova dijagnoza i da se možda mnoge bolesti i stanja i simptomi nisu povezali sa COVID-om, to je vjerojatno jedan prilično česti problem. Mi smo naručili velike količine, do sada nam se nešto malo manje od milijun ljudi cijepilo sa trećom dozom. Mi očekujemo da će svi ti koji su se cijepili sa trećom dozom, imamo mi nešto i cijepljenih sa četvrtom dozom, ali to nisu velike brojke. Dakle, očekujemo da će svi oni koji su se cijepili sa tri doze, da će se cijepiti i sa novom varijantnim cijepivom. A vjerojatno i dio onih koji su se primarno cijepili, odnosno sa dvije doze, naravno da bi nam bilo jako drago i da želimo to da se cijepe i oni koji se uopće nisu cijepili, da krenu sa primarnim cijepljenjem na jesen kako bi se spriječila ova bolest i spriječilo da nam ona radi o sezonskim probleme, što je bez pojave nove varijante sasvim sigurno da će nam ova bolest dalje raditi sezonskim problemima.